Olivera Stanić, Centar tehničke kulture Rijeka. Evo nas u Vili Ružić. Ono što me jako veseli, veseli me da naša suradnja sa građanima kroz obrazovne programe rezultira sve boljim i boljim sadržajima i super je što smo se uključili u provedbu programa i Govern for You. Znači, kroz različite edukacije, upravo vijesti, ideje i želja da se upozna bolje grad i industrijska baština i ovdje doživjela svoj jedan sretan i predivan izlet i Vila Ružić je evo oduševila sve zainteresirane koji su došli i već se veselimo i budućem izletu koji će biti 5.11. u Rikardu Benčić. Ja sam Višnja Čandrlić, inače sam iz grupe 50+. To je grupa koja je izrasla sa tečaja o informatike iz Centra tehničke kulture i mi smo nastavili raditi kao volonteri u centru i osmislili smo ovaj program da bi još više zavoljili našu Rijeku upoznavajući njene znamenitosti. Da bi obilježili današnji dan, svjetski dan pješačenja, mi smo krenuli iz Centra tehničke kulture pješice do Vile Ružić. Obišli smo i Kawasaki lanternu u parku na Plumbumu i evo nas tu sada slušamo što će nam o povijesti ovog dijela grada. Ovakve obilaske, mi to zovemo kao izlete, već smo napravili tri, išli smo u Torpedo, u tvornicu Torpeda, posjećujući prvo izložbu o Torpedu. Zatim smo bili na izvorištu Zvir 1 i 2 i obišli smo Harteru. To smo kao dio povijesti industrijske baštine obišli te objekte. I sad idemo dalje. Prvi obilazak nakon Vile Ružić, ići ćemo u Rikard Benčić i to pozivam sve koji žele da dođu 5.11. u 9.30 u Centar tehničke kulture gdje ćemo opet svi zajedno krenuti u obilazak. Rajko Jelača, penzioner. Iskreno rečeno što se tiče ovih izleta, meni su dragi, što se ono kaže, jer je ovo ne samo za mene, nego i za sve nas koji želimo biti, što se ono kaže, upoznati Rijeku, bez obzira što smo iz Rijeke. Jako mi se krasno je, što se ono kaže, vidjeti ove starine, ovo sve oko nas, što je izgrađeno, uređeno, sačuvano. Puno toga mi se svidjelo, ja kažem i ne mogu reći, ja kažem cijela Rijeka, ali naravno i ovaj dio i onaj dio uz Riječinu, sve je to tako krasno da je to, ja kažem, lijepo vidjeti, lijepo proći, a naravno uz more. Ovdje pak na zidovima možete vidjeti kako je dr. Viktor Ružić izgledao 1935. godine. Slika vam je, odnosno portret u ovom hollywoodskoj maniri, ali dakle, hollywoodski glumac sa toga vremena, ta slika vam je sigurno odnekud poznata. I rećete, pa tu sliku sam negdje već. Niste vidjeli ovu. Vidjeli ste jednu koja je nastala 10 godina kasnije. Naime, vidjeli ste portret Josipa Broza Tita, kojeg je napravio, dakle, isto Božidar Jakac, dakle, slikar koji je, eto, načinio i ovo. Piramide, dakle, od tih kuća gdje je sagradio svoju prvu palaču, 1832. godine, riječki guverner, mađarski guverner Irmenji, sagradio je jednu cestu. Cestom kojom ste prošli i vi, šetajući se ulicom 13. divizije. Međutim, prije nego li je dobila to ime, a prije imala jedno drugo, pa jedno drugo, dakle, tri imena je promijenila u svojoj povijesti, bila je sagrađena kao Via Dorotea, odnosno Dorotejska cesta. Eto, Irmenji, mađarski guverner Rijeke, sagradio je tu cestu ne bez razloga, nego da poveže grad Rijeku, centar, sa Martinšćicom, odnosno, dakle, uvalom koja dobiva ime prema Svetome Martinu. Irmenji, mađarski guverner, sagradio je u Martinšćici novi lazaret, odnosno karantenu za brodove i robu. Kad bi se, dakle, ustvrdilo da nema bojazni od neke zarazne bolesti, roba je mogla mirno put grada Rijeke.